Vjerujete li u princeze? Da. A u sirene? Da. I ja vjerujem. U prinčeve i princeze. A vjerujem i u male sirene. A vjerujem i u svakojaka morska bića koja žive u dubokim morima. Evo, baš sam napisala slikovnicu o maloj sireni Adriani i dječaku Roku. A znam. Pitaćete se kako su se spojili. Jer ona živi u moru, a on na zemlji. Ok, to ću vam pričati sljedeći put kad se čujemo, jer sada imam važnu poruku za vas. Zapravo, imam pitanje. A znate li vi što je sutra? Pa naravno da znate. Sutra je dan planeta Zemlje, doma svih stanovnika, i malih i velikih, i onih dvonožnih i četveronožnih, i onih koji rone, lete ili vise sa stabla. Ja želim da shvatimo kako je priroda važna. Želim da se svi mi povežemo s prirodom i da napravimo male, ali značajne korake za naš planet. Recimo, da ne bacamo smeće okolo, da ne zagađujemo okoliš. Jer priroda je moćna. Priroda može bez ljudi, ali mi ne možemo bez prirode. I ne smijemo zaboraviti da je uspjela preživjeti unatoč svemu što se ne bi baš moglo reći za mnoge biljke i životinje koje su živjele u nekom vremenskom razdoblju da bi zatim netragom nestale. I ne smijemo zaboraviti da je Zemlja jedini dom koji imamo. I zato svatko od nas mora preuzeti svoju ulogu u mijenjanju ovoga svijeta. Jer budućnost našeg planeta u našim je rukama. U tvojoj i mojoj. I zato čuvajmo naš planet. Mua.